slušate Geopolitički objektiv podcast. Ja sam vaš voditelj, Davor Dijanović. Pozdrav svima, slušate 12. epizodu podcasta Geopolitički objektiv. Ja sam Davor Dijanović, novinar, publicist i vaš komentator. Odmah na samom početku podcasta, podsjećam vas da podcast možete pratiti i na audio platformi Mixcloud, a ako želite pratiti druge moje radove koje objavljujem na portalu Direktno, gdje imam kolumnu, na portalu Hrvatskog kulturnog vijeća, gdje objavljujem različite članke i analize, ili u Hrvatskom tjedniku, to ćete najlakše učiniti tako da pratite moju Facebook stranicu, a nedavno sam aktivan i na Twitteru. Ova godina parlamentarnih izbora, stoga se logično želim pozabaviti svim političkim opcijama koje se pojavljuju na političkom tržištu. Nedavno smo govorili o HDZ-u. A time, odnosno tom temom ćemo se još pozabaviti nakon unutarstranačkih izbora, jer dok ne prođu izbori jednostavno nije moguće davati neke dugoročnije procjene. Osobno smatram da će predsjednik HDZ-a ostati Andrej Plenković, mislim da on za sada kontrolira situaciju u stranci, no u odstvu mislim da bi moglo biti izabrano i dosta kandidata koje se percipira kao, eto, nazovimo ih pripadnike desne struje. Također, osim HDZ-a, koji se danas zapravo više percipira kao nekakav desni centar, želio bih se pozabaviti naravno i perspektivama baš desne političke opcije u Hrvatskoj, koja je neovisna o HDZ-u. To je znači trebalo biti tema treće epizode, no odlučio sam odgoditi obradu te teme. I evo, mogu vam reći da će to biti sigurno tema sljedeće 13. epizode podcasta. Prije nego što se pozabavim perspektivama desne političke opcije u Hrvatskoj, želja mi je u današnjoj epizodi govoriti o hrvatskoj ljevici, ili da budem precizniji, o ljevici u Hrvatskoj. Naime, ja smatram da to još uvijek, nažalost, nije hrvatska ljevica, nego ju možemo smatrati samo ljevicom u Hrvatskoj. Tu naravno odmah krećemo od najveće i najmoćnije stranke na ljevici, a to je SDP, Socijaldemokratska partija, tamo početkom 90-ih stranka demokratskih promjena. Ostale praktički stranke na ljevici su samo sateliti i nemaju nikakvu veći danas značaj. Bila su to neke opcije koje se mogu percipirati ljevima, kao što je Orah bio ili tako, ali sve one s vremenom su jednostavno nestale sa političke scene. Dakle, SDP je danas nesumnjivo najvažnija stranka ljevice u Hrvatskoj i pritom ja odmah polazim, kako je reč o stranci, koja je i pravni, i politički, i duhovni sljedbenik Saveza komunista Hrvatske. Ta stranka, nažalost, se nikada nije jasno i nedvosmisleno ispričala za komunističke zločine i ogradila od toga jugoslavenskog komunističkog nasljeđa. Prvi predsjednik te stranke je bio, kao što je poznato, Ivica Račan. Iako mnogi danas skladaju panegirike Ivici Račanu, treba poći od činjenice da je to političar koji je svoju karijeru krenuo graditi nakon sloma Hrvatskog proljeća. To je razdoblje kada su se mnogim Hrvatima zbog drugačijeg mišljenja lomila rebra, razdoblje zatvora, progona, uhićenja, hapšenja. To je razdoblje kada je zasjala Račanova zvijezda. Dakle, u razdoblju kada se progonio svaki iskaz hrvatstva, pa čak i u okviru tadašnje komunističke partije Hrvatske, gdje se uopće nije išlo za stvaranjem samostalne Hrvatske, nego samo za većim pravima Hrvatske unutar Jugoslavije, to je razdoblje kada Račan gradi svoju karijeru. Ivica Račan je također povijesna osobnost koja ima još jednu, pod navodnicima, zaslugu za Hrvatsku. Naime, kao što znamo, tamo u svibnju 1990. godine je tadašnji Savez komunista Hrvatske, upravo na čelu sa Ivicom Račanom, je predao Jugoslavenskoj narodnoj armiji oružje Hrvatske teritorijalne obrane. Prema nekim procjenama, to oružje je moglo naoružati oko 200.000 ljudi, jer je uključivalo znatnu količinu i protuzračnog naoružanja i protuoklopnog i lakoga topništva. Naravno da je to dosta pomoglo, uvelike pomoglo JNA, također i pobunjenim Srbima, u njihovom planu okupacije Hrvatske. To je također razdoblje kada SDP izlazi iz sabora prilikom glasovanja o hrvatskoj samostalnosti. Oni se danas pravdaju kako su oni imali svoj prijedlog hrvatskog osamostaljenja i zaista su imali. Međutim, oni jesu htjeli
tobože hrvatsku samostalnost, ali da Hrvatska odmah nakon te odluke stupi u nekakav oblik konfederacije zapravo sa Srbijom i sa svim ostalim državama bivše Jugoslavije. Neki to danas zovu Račanovim testamentom. Dakle, Hrvatska, ali uvijek unutar jugoslavenskog ili kvazijugoslavenskog okvira. Također, neki Račanu honoriraju što je raspisao demokratske izbore i smatraju ga na neki način pretečom demokratskih promjena u Hrvatskoj. Naravno, to su obične nebuloze. To je razdoblje kada su praktički izbori raspisani u svim europskim, tada već postkomunističkim zemljama. To je razdoblje kada je Čaušeski već bio likvidiran u Rumunjskoj, to je bilo na katolički Božić 25. prosinca 1989. godine. I naravno da je i tadašnje hrvatsko komunističko vodstvo znalo da jednostavno mora se raspisati izbore, jer se kolokvijalno govoreći ne budu dobro prošli. Ono što treba također naglasiti, da je Račan zapravo i nakon 2000. godine, kada dolazi do povratka tih bivših komunističkih kadrova na vlast, provodio taj svoj spomenuti testament. Dakle, Hrvatska, ali kao dio regije, regiona Zapadnog Balkana, odnosno Jugosfere. Svi koji su tada živali se sjećaju što se dogodilo nakon, to neki zovu 3. januarski termidor, odnosno nakon pobjede SDP-a i te šesterokrake koalicije nakon 3. siječnja 2000. godine. Tada dolazi do ponovnog guranja Hrvatske na Balkan. Upravo tada se u Zagrebu održava summit u Zapadnom Balkanu i Hrvatska se tada ponovno reintegrira u taj prostor bivše Jugoslavije. Ispočetka je šema bila ta da bi sve države bivše Jugoslavije trebale zajedno ući u Europsku uniju. Da, naravno, budući da je Hrvatska ipak tu, ako ne računamo Sloveniju, bila najrazvijenija zemlja, to se nije dogodilo. Ali se Hrvatskoj nakon ulaska u Europsku uniju dalje nameće uloga takozvane lokomotive, geopolitičke lokomotive koja bi trebala vući Zapadni Balkan u Europu, što je po meni jedna vrlo loša opcija po Hrvatskoj, jer bi se Hrvatska dominantno trebala pozicionirati u Srednjoj Europi i takva fiksacija na Zapadni Balkan zapravo samo paralizira naše potencijale na srednjoeuropskom prostoru. Dakle, to je razdoblje kada, ponavljam, ponovno kreće pozicioniranje Hrvatske na Balkan, ali tada dolazi i do čistki u Hrvatskoj. Od diplomacije, do medija, obavještajnih službi, praktički u svim institucijama dolazi do čistki. Kadrovi koji su trebali biti lustrirani, dakle iz tog SDP-a, oni tada provode obrnutu lustraciju, odnosno lustraciju državotvornih kadrova. I od tada po meni počinje zapravo 20 crnih godina Hrvatske države, jer sve godine od tada, od 2000 pa do danas, možemo smatrati izgubljenim godinama za Hrvatsku. Nakon toga imali smo naravno dvije HDZ-ove vlade, a 2011. godine imamo reprizu zapravo 3. januarskog termidora, kada na vlast dolazi ponovno SDP na čelu sa Zoranom Milanovićem. Jedan od prvih poteza tada je bilo ukidanje pokroviteljstva vlade nad Bleiburgom. Ne znamo da nekoliko dana prije službenog primanja Hrvatske u Europsku uniju je Milanovićeva vlada donijela takozvani Lex Perković, kojima je pod svaku cijenu zapravo htjela spriječiti izučenje bivših udbaša Njemačkoj, za kojima se tamo sudilo za egzekuciju hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića, koji je bio tamo zatučen sjekirom. U tom razdoblju druge SDP-ove vladavine izvršen je i udar na hrvatski jezik. Tada je ukinuto vijeće za normu hrvatskog standardnog jezika, donesen je takozvani Jovanovićev pravopis koji u mnogim segmentima zauzimao rješenja koja su bila vrlo bliska srpskom jeziku. Dakle, to je dio takozvane te zapadno-balkanske politike, odnosno politike pozicioniranja Hrvatske na Balkan. Nedavno nakon Milanovićeve pobjede je Vesna Pusić rekla kako je sada pitanje zdrave pameti ponovno vođenje politike Hrvatske u takozvanom regionu, odnosno u regiji. Tako da eventualnim ponovnim dolaskom SDP-a na vlast, naravno da nas čeka još dodatno intenziviranje te zapadno-balkanske politike. Naravno, to je razdoblje, kao što se sjećamo, kada se je forsirao zdravstveni odgoj iza kojega stajao Aleksandar Štulhofer, za kojega kasnije praktički bilo dokazano da je surađivao sa nekim pedofilima u inozemstvu. On se kasnije pravda da to tobože nije znao, što je jedan vrlo smiješan argument. To je također razdoblje kada se forsira ćirilica u Vukovaru. To je razdoblje predstečajnih nagodbi koje su bile upravo izum te SDP-ove vlade. Znamo da je praktički na upozoravanju kriminalnog karaktera tih predstečajnih nagodbi političku karijeru i započeo Mislav Kolakušić.
Sve to pokazalo i vladavina tamo 2000. i 2011. da mi ne možemo govoriti o hrvatskoj ljevici, nego o ljevici u Hrvatskoj koja dan danas ima nekakav pro-titoistički i pro-regionski stav. I danas, kada je na čelu te stranke Davor Bernardić, koji je rođen 1980. godine, mi ne možemo govoriti o hrvatskoj ljevici, nego i dalje o ljevici u Hrvatskoj. Ni Bernardić, koji možda privatno i nije neki sada ono predstavnik neke radikalnije struje unutar SDP-a, na svojim govorima govori o drugovima i drugaricama, što znači da očito je ta struja u SDP-u i dalje vrlo jaka, pa se Bernardić mora njoj ulizivati. Tako da i u slučaju ponovnog dolaska na vlast SDP-a, mislim da je jasno da možemo ponovno očekivati rehabilitaciju nazovi vrijednosti iz bivšega sustava. A mislim da ni na drugim područjima ne možemo očekivati politiku koja bi se bitno razlikovala od politike SDP-a 2000. i 2011. godine. Bernardić je baš nedavno dao jednu vrlo smiješnu izjavu da čim dođe da će plaće porasti za 500 kuna, ona, možeš si misliti, i koliko će nesti zlatna jajca. To mislim da pokazuje da se ekonomska problematika u SDP-u svodi na jedna demagoška obećanja i da nikakvog realnog ekonomskog programa oni nemaju. To su i dalje neke demagoške priče i često, a to je nažalost odlika praktički cijele političke scene u Hrvatskoj, recikliranje nekakvih socijalističkih ili kvazi-socijalističkih rješenja. Ti ljudi jednostavno ne razumiju očito modernu tržišnu ekonomiju. Jer ljudi koji znaju barem nešto o ekonomiji, svjesni su da tih 500 kuna neto, koje moj imenjak najavljuje, bi iznosila mnogo više bruto novca i da privatnim poduzetnicima, koji su opterećeni koje kakvim i fiskalnim i parafiskalnim nametima, nije uvijek jednostavno pratiti takve partijske dekrete o ovakvom ili onakvom povećanju. Lako je manipulirati sa javnim novcem. Međutim, ako SDP nema ekonomski program, i ako se ne bavi temama radništva, praktički danas radništvo u Europi više ni ne glasuje za takozvane lijeve stranke. Lijeve stranke se danas više bave nekakvim rodnim teorijama nego radništvom, tako da radništvo se više glasuje za takozvanu ekstremnu desnicu. No kažem, ako oni nemaju ekonomski program, zato se naš Bero jako založio za liberalizaciju zakona o abortusu. Evo, nedavno smo slušali da bi se u slučaju da SDP dođe na vlast moglo olakšati ubijanje nerođene djece, i to tako što će i djevojčice od 16 godina bez roditelja moći izvršiti abortus. Pa živio onda rekreativni pobačaj, živjela nerealna ekonomska obećanja, živio drug Tito. Mislim da ove tri parole najbolje opisuju što bismo mogli očekivati ako SDP ponovno dođe na vlast. Nažalost, ja mi ni među mladim SDP-ovcima, odnosno mlađim SDP-ovcima, ne vidim nekakve naznake promjena na bolje. Znam ih nekoliko i nažalost i među njima i dalje dominantno prevladavaju oni koji danas, 2020. godine, nakon otkrića svih monstruoznih zločina Titova režima, privatno slave i Tita i pjevaju koje kakve partizanske pjesme i slično. Ja znam možda jednoga SDP-ovca koji ne postupa tako i koji nema problem sa hrvatskim okvirom. Jer nažalost, problem sa SDP-om je i dalje što oni priznaju eto hrvatski okvir državni, ali uvijek Hrvatsku vide u nekakvim zapadno-balkanskim, odnosno jugosfernim asocijacijama. A također vidimo da među starijim SDP-ovcima imamo u Saboru i dan danas kao jednog od dominantnih političara Nenada Stazića. Znači, to je čovjek koji je pred jednu godinu dana rekao da posao na Bleiburgu nije dobro odrađen 1945. godine, dakle poruka jasna, trebalo je pobiti još više ljudi. Sada je već opće poznata nedavna Beljakova izjava da je trebalo pobiti veći broj političkih emigranata. Inače, HSS je u predizbornoj nekakvoj šemi sa SDP-om i nakon toga je Bernardić komentirao eto kako Beljak ima osebujan stil, kako eto ne treba tome davati veliku pozornost, znači to što se poziva na ubijanje ljudi drugačijeg političkog stajališta, to njemu nije nikakav problem. Dakle, očito je da i Bernardić tolerira ekstremnu ljevicu. Takozvani Overtonov prozor od 1968. godine do danas se je snažno pomaknuo u lijevo. To je takozvani sinistrizam. I tako da su mnoge ekstremno, znači baš ekstremno lijeve ideje su danas postale mainstream. A mnoge normalne, posve normalne desne pojave se danas toleriraju, odnosno opcije se toleriraju kao ekstremno desne. No očito da je taj nekakav lijevi ekstremizam postao dio mainstreama. Jer nije tu samo Stazić i Beljak. Pa znamo da je jedan SDP-ov mladac negdje dolje iz Otoka je pred koju godinu rekao da bi volio da se MIG padne na Čavoglave i valja da onda da pobije tamo ne znam koliko je bilo, 100.000 ljudi. Dakle, očito je
da SDP i dan danas tolerira ekstremnu ljevicu, a to je zapravo nastavak one ljevice iz 45. godine. Oni su punili jame i ubijali i zazidavali u špilje tamo u Hude jami ljude drugačijega stajališta. Pa ako vodstvo SDP-a tolerira takve izjave, prema onoj latinskoj simili simili gaudet, sličan se slično veseli, a posebno ako uzmemo, kažem, u obzir povijesno nasljeđe te stranke, mi možemo zapravo zaključiti kako se tu radi kada je u pitanju SDP o ekstremnoj ljevici. I zapravo mi imamo mogućnost da ekstremna ljevica na jesen dođe na vlast. Fenomene i pojave treba uvijek imenovati pravim imenom. Iako naravno da svi članovi SDP-a nisu ekstremnih političkih stavova, ako gledamo vodstvo, s obzirom da tolerira ekstremne izjave koje pozivaju na ubijanje, mi možemo reći kako je tu u vrhu stranke zapravo riječ o ekstremnoj ljevici. I to ljevici u Hrvatskoj, a ne hrvatskoj ljevici. Poznati mislioc Jose Ortega y Gasset je rekao da nas povijest ne može nam dati gotove recepte za budućnost, ali da nam u svakom slučaju može reći što bismo to u budućnosti trebali izbjegavati. Nakon dvije SDP-ove vlade i nakon svega što je učinjeno u te dvije vlade, kažem 2000. i 2011. godine, nakon tih 8 godina sustavnog uništavanja Hrvatske, mislim da bismo trebali znati što nam je u budućnosti, odnosno što na jesen bi trebalo izbjegavati. Jer mislim da i u slučaju nove SDP-ove vlade možemo očekivati gotovo jednaku destruktivnu politiku. Hvala na pozornosti, do slušanja.